Kod roščića koje smo prije radili, bilo je nekih kolačića koji su se raspali, bilo je nekoliko kolačica koje smo namjerno radili da ne budu baš lijepi, jer smo ih planirali iskoristiti baš za ovaj kolač i ostalo nam je oko 170 grama. Sad nemojte gledati naše količine, nego na kraju ćemo dati kako idu količine za recimo oko 300 grama tih keksiju koji vam ostanu. Dakle, možete staviti 300 grama tih sameljinih keksiju koji su bili za dijabetičare. Može se dodati 3 žlice kakao u prahu. Idu 3 žlice eritrola, 5 žlica mlijeka i 1 žlica ruma ili mi smo stavili čep ruma. To se lijepo zamijesi u stroju i izađe baš jedna lijepa kompaktna smjesa. I tada pozoveš obitelj, nek ti pomogne raditi malene kuglice. Inače ćeš spaliti na živce. I kuglice uvaljamo u kokos brašno. Nažalost, meni nisu odmah došli pomagati moji ukućani, nego malo kasnije su se pridružili. To ću poslije usporiti snimku da vidite kako maleni pomažu i odmah su jeli šta su napravili. Tako, baš im je bilo fino.